Hvala, Isus i Marija. Danas ću s vama podijeliti 20 zanimljivih činjenica o maloj Tereziji od djeteta Isusa i Svetog Lica. Neke od ovih stvari ćete možda znati od prije, nešto će biti novo, a svakako se nadam da će biti zanimljivo. Počnimo. Mala Terezija je živjela u drugoj polovici 19. stoljeća u Francuskoj. Njeni roditelji su proglašeni svetima, što ih je učinilo prvim bračnim parom koji je zajednički kanoniziran. Terezija je bila najmlađa od devetero djece, od kojih je četvero djece umrlo u ranoj dobi od bolesti. Njena majka je umrla kad je imala samo 4 godine. Njene dvije starije sestre su ušle u Karmel, a jedna sestra je ušla u Klarise, a zatim poslije u red pohođenja. Tako su dvije najmlađe, Selina i Terezija, odrasle zajedno. Bila je jako osjetljivo i emotivno dijete, no molila je na tu nakanu jer je to prepoznala u sebi i na Božić 1886. joj se uslišala molitva, ona je doživjela obraćenje i počela je zaboravljati na sebe, a više misliti na druge. Osjetila je jak redovnički poziv i htjela je ući u karmelski samostan, no nisu je dopustili jer je bila premlada. Nakon toga se obratila samom papi Leonu XIII. Na hodočašću u Rim i nakon toga je sa samo 15 godina ušla u karmelski samostan. U samostanu je provela 9 godina vršeći redovite samostanske dužnosti. To je sve obavljala sa velikom ljubavlju prema Bogu i prema dušama za koje je molila. Uzori su joj osim Isusa bili sveta Ivana Orleanska, sveti Ivan od Križa i sveta Terezija Avelska. Pisala je dnevnik na poticaj starije sestre i njezini spisi su kasnije objavljeni pod naslovom Povijest jedne duše. Počela je iskašljavati krv na Uskrs 1896. godine, a njene muke su trajale do rujna 1997. godine, kada je umrla u dobi od 24 godine. Papa Pio X. Ju je nazvao najvećom sveticom modernih vremena, a Papa Pio XI. Ju je proglasio blaženom 1923. a zatim i svetom 1925. Uz Franju Ksaverskog je proglašena zaštitnicom misija jer joj je to bila posebno draga nakana i puno je molila za misije, a uz svoju junakinju svetu Ivanu Orleansku proglašena je zaštitnicom Francuske. Papa Ivan Pavao II. Joj je proglasio naučiteljicom crkve te je tako postala najmlađa naučiteljica katoličke crkve, a spomendan joj je 1. listopada. Zovemo ju i sveticom rovova zato što su joj se posebno utjecali vojnici u Prvom svjetskom ratu. Oni su sa sobom nosili njene sličice i tražili njenu zaštitu. Zbog toga je crkva morala odobriti kovanje medaljica s njenim likom i prije nego je mala Terezija proglašena blaženom. Mala Terezija je jako voljela cvijeće i sveti Alojzije Gonzaga ju je potaknuo da nakon što ode nam nebo, nama šalje ruže. Rekla je, na ovome svijetu sve prolazi čak i mala Tereza, ali ona će se vratiti. Te je obećala, slaću vam kišu ruža, provest ću svoje vrijeme na nebu čineći dobro na zemlji. Na dan njenog proglašenja svetom, 17. svibnja 1925. nakon što je Papa Pio XI. Završio propovjed, 5 ruža koje su bile ukras u bazilici Svetog Petra otrgnule su se i pale mu pod noge.